Možda ne znaš, a možda i osjećaš da ti totalno, posesivno, odavno pripada. I kad film gledam i kad kroz prozor kriomice provirim, nemaš pojma kakvu prazninu, jer nema te, tada osjetim. Sve se osvrćem kao da nešto moram da hitno uradim, kao da negdje ne smijem da slučajno trenutka zakasnim. Zar to nisu tako jasni znakovi da se čovjek malo zabrine, jer mu neke slatke misli, pažnju i pamet olako odlače. Pa opet neki divni smiraj me poprati kad zatreba me pridrži, jer osjećam da kao i ja ti neopisivo svakog trena vališ mi. Misli mi negdje na sunčanu plažu od vode, tamo za ruku izgleda vodim te. Tako se sretnički smijemo i toliko toga onim zaljubljenim pogledima dijelimo. I mada si se samo na kratko vrijeme, eto, izgleda šmrčiš i prehladila, džaba ti je. Opet me od sebe niti milimetra nisi lopovski, planski odvojila. U stopu svaku posesivno gladno nadaleko pratim te. Bože, koje maštanje. Ne dam se, uz tebe kao sjena se provlačim. Usne i tople obraze tako blizu ti osjetim. Inspiracija me kao prošlo ljeto uzela, ne bi me od tebe trena odvojila. I dok gledam neke filmove, opet u mislima željno i gladno tražim te. Ti bi rado rekla, pa to je odlično, jer si u posesivnim mislima zaglavila. Znam da bi me kao ja tebe svakog trena na novo strasno, eto, imala. Da li su to jasni znakovi da totalno ženska glavo neopisivo fališ mi, jer čak iako slučajno, sasvim slučajno mrvicu trunkom zakunjam. Tvoj posesivni zagrljaj i medene usne što prizivaju opet i opet osjećam. A ti previše daleko, nekako u sjetnu zamku samoće si izgleda upala. Ne znaš kako bi svoje stanje kao možda nervozno opisala. Tu gdje se nalaziš, osjećaš da više nikako trunke ne pripadaš, da si za sve njih oko tebe neshvatljivi stranac očigledno postala. Suviše vidljivo, baš suviše od njih si se neprimjetno udaljila, pa te nekakav tunjavi, bezvezni osjećaj prigrli, na miru ne ostavi. A u meni sasvim totalno suprotno, nešto ono samo tvoje me opilo. Ono, baš čarobno i sretnički se osjećam, jer dušu maštom namirivam. Možda samo zato jer si odluku promijenila, tu gdje jesi, si ostala, a ne negdje sa nepoznatim strancima slučajno u alkoholu zaglibila. A možda, ipak varam se, u sebi tako vidljive ne prepoznajem tragove. Previše si me za sebe vezala, svaka ti čast, e baš si totalno uspjela. Još je i suviše rano da ti se totalno otvorim, da do kraja progovorim što mislim i o čemu neprekidno razmišljam, što i s kime planiram. Gdje, na kojem mjestu ovu posljednju uliku života želim da odigram. Možda ne znaš, a možda i osjećaš da ti totalno posesivno odavno pripadam. Zahvaljujući čarobnoj energiji što se između nas posesivno vidljivo raširila, hvala Bogu, opet se ona žica pisanja stihova u meni ponovo strasno probudila. Više ne cmizdrim i ne spominjem staru, proklitu ljubav lažnu i propalu, nego se na tvojim usnama kad god poželim strasno osvježim, pa poludim. A oni što su nam rane na srcu napravili i bjedno i jadno bez objašnjenja ostavili, izgleda da ćemo cijeli život da im zahvaljujemo i reklo bi se možda i volimo.
jer nam se ova nova divna šansa prepuna iskrene ljubavi prožila, da bi sve prošle duboke rane u jednom jedinom danu ljubavlju zacijelila. Toni Ljubiša Božić, 29.12.2018, 18 sati i 20 minuta.